brigadir Milan Čorak pozvaće ročne vojnike na dragovoljnom vojnom osposobljavanju da prisegnu domovini. Postrojba! Pozor! Ročnice i ročnici, na dragovoljnom vojnom osposobljavanju, pozivam vas da pristupite davanju svečane prisege. Prisežem! Da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona. Da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjede. Braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske. Te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Pozdravljam s osobitim poštovanjem u ovoj prigodi davanja vaše prisege. Prisega je nedvojbeno jedan osobiti čin u vašim životima, jer ovim činom prisegnuli ste svojoj domovini da ćete ju braniti i štititi. I to je za vas jedna obveza. Prije svega, čestitam vam na vašoj odluci da se prijavite na dragovoljno vojno osposobljavanje kroz koje ćete dobiti specifična znanja i vještine koje nigdje drugdje ne možete dobiti. Vjerujem da nakon 8 tjedana obuke da će većina od vas se odlučiti na potpisivanje ugovora i na taj način da ćete postati djelatne vojne osobe. Osobno smatram da vojna profesija je atraktivna za sve mlade ljude, jer pruža široku mogućnosti i u tim mogućnostima svako od vas može naći svoje područje interesa s kojim se želi baviti u sustavu vojne organizacije. Ono što je najvažnije za vas kao mlade ljude, da vam vojna profesija omogućuje daljnje školovanje, napredovanje u službi, promaknuća, ali ono što je od osobitog značaja, da vam osigurava materijalnu sigurnost. Pred vama je izazovan period obuke kroz koji ćete razviti temeljne vojničke vještine i sposobnosti. Želim vam puno sreće i uspjeha na obuci koja vam predstoji i pozivam vas da vojnu profesiju odaberete kao svoj poziv. Hvala vam. Zahvaljujem se na pozivu da prisustvujem ovom velikom i častnom trenutku. Dugo nismo ovoliko imali vas ovdje koji su sami odlučili doći i obući uniformu hrvatskog vojnika i dati svoj obol Hrvatskoj državi. Prvo želim zahvaliti vašoj obitelji, vašim obiteljima koji su danas ovdje, koji su sadili u vas mlade ljude, ljubav prema Hrvatskoj, ljubav prema Hrvatskoj vojsci i koji ste zasigurno velikim dijelom s tom zaslugom i njihovim učenjem i njihovim primjerom odlučili se doći danas ovdje i biti ovdje u Požegi. Hvala naravno i vama, svakom od vas pojedinačno, koji je odlučio se na ovaj potez. Ovo je veliki dan i za vas, veliki dan i za Hrvatske oružane snage. Zašto? Zato što danas po prvi puta nakon nekoliko godina imamo ovoliki broj vas, mladih ljudi koji su odlučili dragovoljno doći u Hrvatsku vojsku. I pozivam vas, kao što sam pozvao general pukovnik Ranče glavnog stožera Tihomir Kundić, da ostanete u Hrvatskoj vojsci, da potpišete ugovor o oružanim snagama Republike Hrvatske, jer ja kao ministar i načelnik glavnog stožera i Vlada Republike Hrvatske u proteklih godinu dana, a tako će biti u buduće, investirat ćemo puno više u modernizaciju i opremanje oružanih snaga Republike Hrvatske, kao što to jesmo do sada radili, ali kao glavnog i najbitnijeg faktora oružanih snaga, a to je vojnik, to je svaki pojedinačni pripadnik, a to ste vi. Nastavit ćemo dalje u tom smjeru raditi, snažiti i jačiti oružane snage Republike Hrvatske, kako svakog pojedinca, tako i opreme i modernizacije cijelog sustava. Još jedan put se zahvaljujem na vašoj odluci. Našim instruktorima poručujem da ova dva mjeseca usadite ove mlade ljude još snažniju i jaču ljubav prema Hrvatskoj državi i prema Hrvatskoj vojsci. I rada funkcionira djelovanja svakog od nas pojedinca i opremanje oružanih snaga će se nastaviti sve jačom i jačom dinamikom.
sve jačim i jačim intenzitetom. To je moja zadaća i zato jesam tu gdje sam i to ću raditi i činiti. Uskoro ćemo imati nove dobre vijesti za Oružane snage Republike Hrvatske u smislu nabavke novih, nove opreme i novog naoružanja, ali o tom kad dođe čestitam u životu. Jer ovo je po prvi puta od 2012. godine da je dragovoljni broj ročnika poliki, to je da je premašio brojeve koji su bili u proteklih 4 godine. Pokazuje se jasno i definirano veći interes mladih ljudi za karijeru Oružanih snaga Republike Hrvatske, što nam je ogroman uspjeh i što mi je jako drago i nadam se da će ovaj trend i nastaviti se. Vrlo je bitno da mladi ljudi budu spremni i da imaju želju i volju stupiti u Oružanih snaga Republike Hrvatske. To je posebna specifična karijera, to je poziv, to nije posao, to nije biznis, to nije obrt, to je poziv. I ako sve više i više mladih ljudi osjeća taj poziv i dolazi ovdje, ja sam više nego zadovoljan. Zahvaljujem se njihovim obiteljima koji su mi usadili ljubav prema Hrvatskoj, prema državi i naravno zahvaljujem se i njima pojedinačno koji su se odlučili na ovaj put. Ono što je bitno za naglasiti da očigledno ono što činimo i radimo u Oružanim snagama i ja kao ministar i načelnik glavnog stožera i Vlada Republike Hrvatske, a to je modernizacija, opremanje, povećanje materijalnih prava svakog pojedinca u Oružanim snagama daje rezultat. Ovaj trend očekuje da će se nastaviti i dalje, kao što ćemo mi nastaviti dalje, snažiti i jačiti Oružane snage Republike Hrvatske.